الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين <applause> رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي دويسة سفاقة زهرة الله سبحانه وتعالى سلامة ميري الله وسانيكا Allahu milenika Muhammed Alihi Seletu, a njegovu časnu porod, suzor i ashabi se ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvaženi braću, poštovani prisutni, kao što ste čuli u ovim toplim riječima našeg hafiza, doktora Rusmira, mi večeras ako Bog da govorimo na temu sudnji dan, a nakon ako Bog da tribine, nakon što ove dvije lijepe knjige poklonimo vama, imat ćemo nekoliko minuta u kojima ćemo pokušati kratko promovisati ovu knjigu. <kuh> Svakako, meni je velika čast da sam večeras ovdje s vama. Nemam imam sat, niti imam mobitel moli, pored sebe, tako se fino uštimajte, bit će malo duži predavanje. Vjerovanje u sudnji dan braću draga je jedan od šest temelja vjerovanja imana. Vi znate, još od malena kad on insan ide u mittev, pa tamo uči amen tu billahi i omela i kethi i na kraju se kaže u obili je ja umil Ahir i vjerujemo u sudnji dan. Pa vjerovanje u sudnji dan sastavni dio imana bez kojeg ima nije ni ispravan ni potpun da bi neko kazao za sebe da je musliman, vjernik, treba da vjeruje u sudnji dan. Sama riječ sudnji dan znači da će to biti dan kada će ljudi polagati račune za ono što su radili na Dunjaluku. Definitivno, ako bi pogledali u postupke ljudi, vidjeli bi da njihovi postupci pokazuju da i ne vjeruju baš čvrsto u sudnji dan, ne kažemo ne vjeruju, već kažemo ne vjeruju čvrsto, pa ćemo vidjeti u njihovim postupcima i grijeha i prevari, vidjet ćemo besposlica, vidjet ćemo neambicioznost i mnogo toga što je suprotno potpunom i čvrstom vjerovanju u sudnji dan. Jedan velik dio Kur'ana... Pa mogli bi skoro pa i kazati da nema stranici u Kur'anu, a da direktno ili indirektno ne govori o sudnjem danu. Šta vam to ukazuje? Pogotovo kada je u pitanju mekanski period objavi, skoro svaka sura, skoro svaka safha, svaka stranica u Kur'anu, da li direktno, da li indirektno govori o sudnjem danu, što svakako ukazuje na bitnost ove tematike. Vjerovanje u sudnji dan nosi u sebi mnoge koristi. Osoba koja je potpuno i čvrsto vjeruje u sudnji dan, mnogo lakše donosi životne odluke, mnogo lakše ostavlja grijehe. Čovjek koji ima grije, ima lošu naviku, ako je svjestan da će za svaku sekundu svoga života polagati račun, mnogo mu je lakše podići ručnu, mnogo mu je lakše donijeti odluku da će nešto promijeniti u svome životu. Isto tako vjerovanje u sudnji dan jača naš sabor, naše strpljenje. Neko, či, neko ti neko čini zulum, nepravdu. Ne možeš mu ništa. Ima sudnji dan koji čovjeku jača strpljenje i sabor. Isto tako vjerovanje u sudnji dan ne, do, ne dopušta čovjeku da se prekomjerno vezuje za dunjaluk. Do te mjere da zbog dunjaluka ostavi ono što mu je gospodar naredio, jer vjeruje u sudnji dan kako ću zapostaviti ono što mi je naredio moj gospodar ako ima sudnji dan kada ću polagati račune isto tako vjerovanje u sudnji dan ulijeva u srca obespravljenih zadovoljstvo sreću nadu jesam sada obespravljen ali naplatiti ću to sigurno na sudnjem danu isto tako vjerovanje u sudnji dan čini da čovjek ima cilj, jasan, da se ne koleba, da ne pada, ide, ustrajan je. Zašto? Zašto čovjek ustaje na saba? Nije lako, vjerujte. Zašto čovjek na putu klanja namaze? Zašto čovjek posti? Zašto čovjek svi odoše na more? On ne ide. Svi odoše u kladioncu? On ne ide. Zašto djevojke nose hijab? Vjeruju u sudnji dan. Isto tako, sumnja u sudnji dan može biti razlogom da se insan oda grijesima, porocima, da se toliko odalji od svoga gospodara, da se nekad bez imalo pretjerivanja može spustiti na nivo koji nekada dalji i niži od nivoa hajvana. Da počnemo u sudnjem danu. Sudnji dan, braćo moja draga, prije sudnjeg dana ima jedan težak moment koji čeka sve nas na Dunjalku, a to je izlazak duše iz našeg tijela. Tu, po mom mišljenju, počinje sva priča. Izlazak duši. Allaho poslanika, Lise, se letu osram, onaj koji ne govori po hiru svome kada opisuje taj teški moment, kaže za vjernika da će njegova duša izaći onako kako kapljica kapne, sa grlića, sa grlića mješini. Znate kad voda teče, pa ona kapljica lagano, lagano, kao ka prosi. Tako će izaći minska duša. A nevjernička i griješnička duša izlazi na način, vjerujem da velik broj vas tu možda zna, pogotovo i malo stariji koji su živjeli na selu, kada ovca negdje hoda potrnju, pa se jedan trn zamota njoj u vunu. Lakše je to sve odrezati nego taj trn iščupati. Kaže Boži poslanik, e tako će se čupati nevjernička duša kao što se trn ili neka željezna četka iščupa iz te vlažne i mokre vuni. Mnogo teško. Pa braćo moja draga, svako od nas bi trebao da se priprema za taj moment odlaska sa Dunjaluka. Neću vas puno vezivati u predavanju sa ovom knjigom, ali autor ove knjige je doista mnogo stvari lijepi spomenu u knjizi, pa između ostalog dijela koja ukazuju na lijepu završnicu. Kako se na Dunjaluku pripremiti za lijepu završnicu? Nije isto da čovjek umri u danu kada je postio, kada je klanjao pet vakata, u danu kada je ustao na saba, u danu kada je obišao bolesnika, kada je učinio dobročinstvo majci, i insan koji je umro u danu kada nije klanjao. Pijan, bio u kladionici, prevario, ukro i tako dalje. Velike su to razlike pa se insan treba truditi da obezbijedi sebi svojim postupcima lijepu završnicu na Dunjaluku. Nakon smrti, braćo moja draga, ljudi će u svojim kaburovima čekati proživljenje. A došlo je u predajama da insan njegov sudnji dan nastupa u kaburu. Pa je došlo za nevjernika, kaže Allaho poslanik, kada mu postavi ona pitanja ko je tvoj gospodar, ko je tvoja vjera, ko ti je poslanik, pa ne zna od odgovoriti, otvorit će se, kaže, prema njemu džehennemska vrata. Allahu Toliko će mu se kabur stjesniti da će mu rebra jedna kroz druga prolaziti. I ne samo to. On će kazati, kaže gospodaru, nemoj da nastupi sudnji dan. Jer je on tek sada shvatio da je sve istina čemu su pozivali poslanici. A kaže vjernik koji da odgovor ispravno, njegov kabur će se proširiti. Dženecka bašta, otvoreno prema džennetu, dolazi od tuda miris džennetski, široko koliko oči mogu vidjeti. Pa će on kazati, ja rab, što prije nek nastupi sudnji dan. Kada je u pitanju taj sudnji dan, nerevno se može desiti tamo na društvenim mrežama, u štampi, taj je predvidio da će sudnji dan biti tada, taj je kazao tada, taj je od tada, kada će nastupiti sudnji dan, ne zna niko osim Allah, te bareke o Zato kada vidite neko pokušava da odgonetni neispravno, ne sto posto. Kao što je došlo u onom hadisu Džibrila, kada ga je Allahu poslanik pitao, kaže, ah ni ani sa'a. Obavijesti me kad će biti, kada nastupa sudnji dan, kaže, onaj koga si pitao, ne zna ništa više od onoga koji pita. Niti zna Džibril, najbolji melek, niti zna Muhammed, najbolji poslanik i najbolji Allahov rob. Pa niko ne zna kada će sudnji dan. Ali ono što znamo jeste da je blizu. Subhanallah. Prije 1400 godina blizu. A mi danas živimo u takvom gafletu ko da pred nama još ima, ko da ćemo živjeti kod Nuh 950 godina innehum jeraunehu ba'ida wa koriba. Oni misli da je to nešto daleko, a mi znamo i mislimo da je blizu. Pa insana ne treba da zavarava dunjaluk, obavez, u redu, idemo, trčimo, radimo, ali vidjet ćete poslije, Allah uposlanik alihi salatu je mnoge stvari prije sudnjeg dana, pa je to ulema sortirala, imamo velike predznake i mali. Velika većina, ako ne, skoro pa svi predznaci mali i predznaci sudnjeg dana, sve se obistinilo. Samo je ostalo da počnu veliki predznaci sudnjeg dana. Nemamo vremena, braćo moja draga, da odgađamo pokornost uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Pogledajte samo nekoliko stvari koji su zabilježeni u vjerodostojnim hadisima kao mali preznac sudnjeg dana. Sama činjenica da je Allah poslao neko koji je pečat svim poslanicima. Šta može doći nakon pečat? Samo sudnji dan. Pa je dolazak poslanika i smrt poslanika već predznak sudnjeg dana. Osvajanje Beytul Makdisa koji se desio za vrijeme Omera radijallahu taranu nagovješteno je kao predznak sudnjeg dana. Isto tako oponašanje običaja drugih naroda. Imamo li toga za za izvoz? Imamo li nestanak povjerenja? Ma danas naći povjerljiva čovjeka izuzetno teško. Nestanak znanja i proširenost neznanja. Ljudi koji se deklarišu kao muslimani veoma malo znaju o vjeri. Isto tako rasprostranjenost nemorala rasprostranjenost poslovanja putem kamati. Da ljudi ne mogu da vjeruju da može biti banka da je beskamatna. Toliko se kamata uvukla u svaku poru naših života. Pojava muzičkih instrumenata i njihovo ohalaljivanje. Subhanallah. Poslanik nagovjestio da će doći vrijeme kada će ljudi ohalaljivati muziku. Muzičke instrumente. I danas kad podigneš glas protiv toga, ti si crna ovca ali baš kako je nagovijestio ali Alisel. pijenje alkohola i opojni pića, ali nadjevanje drugih imena. Isto tako, ukrašavanje džamija i nadmetanje u tomi. Iako morate znati, kada kažemo da je nešto predznak sudnjeg dana, ne mora značiti da je svaka stvar predznak sudnjeg dana zabranjena. Samo je to nagovještaj, ali nekada su to haram stvari, a nekada su i dopuštene. Isto tako, visoke građevine, natjecanje u visokim građevinama. Ima li toga? Oh, pogotovo dole na, kod braće muslimana na istoku, to je kod njih atrakcija. Mnoštvo ubistava. Pogledajte sad na dnevniku. Ubijeno 30, ubijeno 20, ubijeno 10, ubijeno 100, ubijeno... Allah mi, nema više nikakvi da kažemo, žaljenja za tim ljudskim životima. Isto tako, Pojava širka, pojava razvrata, učestali potresi i zemljotresi. Žene koje su pokrivene, a otkrivene. Kaže pokrivena, ali došao namaz kada čeka da ja se pokrijem. Pa šta sad pokrivat majko, draga ako si pokrivena, pa nemoj ka je ovako uklanjati. Stavi gore turban, vire uši, viri vrat, vire ruke, vire noge, ali eto, kaže pokrivena da ne govorimo prozirno, utegnuto, našminkano, ja, rab. Rasprostranjuš iznenadni smrti. Pa subhanallah, hoće li nas išta upametiti? Danas sjediš čovjekom, piješ kafu, sutra smrtonca, umro čovjek. Mlad, nije bio bolestan. Šta je to? Predznak sudnjeg dana. Prije sudnjeg dana imaju veliki predznaci o kojima nije ćemo mnogo detaljisati, a sve to inšala možete naći u ovoj knjizi. Mi muslimani vjerujemo da veliki preznaci sudnjeg dana kada jedan nastupi gotovo kao tespi, kada ga prekine, prekinite dole, kako bobci padaju. E tako i preznaci, veliki preznat sudnjeg dana, jedan od tih preznaka jeste silazak Isa ali salatu wasalam s neba. Mi muslimani vjerujemo da Isa, Isus, nije ubijen, niti razapit. Oma Niti su ga ubili, niti su ga razapili. Allah subhanahu ta'ala je uzdigao Isa alihi i on će pred sudnji dan biti spušten na zemlju i to potvrđuju mnogi vjerodostljeni hadisi da će sići, biti spušten i da će slomiti krst i ubiti svinju. Dvije stvari kojima će on negirati ono na čemu su kršćani. Slomiti krst. Danas je najveći simbol kršćanstva šta? Kršćanstvo, krst. Kada Isus, Isa alihi Selam dođe, slomit će krst. I ubiće svinju, da se zna da to je zabranjeno po islamu. Isto tako pojava jednog naroda koji je opisan u hadisma poslanika kao jedan čudan narod, je džuđ, ime džuđ, na kojeg je Allahoposlanika ali selatu selam posebno upozoravao. Došlo je u vjerojatnoj hadisu da Allah poslanik ali selam kazao, kada se pojavi, kaže, oni će žurno silaziti i nadirati kada prvi od njih do, dođe kod Taberijskog jezera, kada dođe prvi i počne piti, dok dođu zadnji, popili jezero, oni zadnji će kazati kao da je ovdje nekada bilo jezero. Jedan izuzetno čudan, jedan izuzetno čudan narod. Od preznaka sudnjeg dana je izlazak sunca sa zapada. Subhanallah. Pogledajte kolike kosmičke promjene sunce svaki dan izlazi sa istoka, zalazi na zapadu, tada će svi povjerovati. Krenulo sunce od tuda, vamo, amin, sad vjerujemo, džamija, ne može više. Trebalo je vjerovati prije toga, sad više gotovo, svi vidimo da je istina ono što je kazao Allahu poslanik, ali i pa je došlo vjerovostljeno na disma da neće nastupiti sudnji dan sve dok sunce ne iziđe sa zapada. Isto tako, jedno od velikih iskušenja za umet, za čovječanstvo, jeste i pojava deđala, koji ga nagovijestio Allah poslanik, ali i salatu wasalam. subhanallah. Biće to veliko iskušenje za čovječanstvo, a između očiju na čelu mu piše kafir, koji će moći pročitati vjerni koji ne zna čitati. I slijep na jedno oko, ali će zavesti ljude i Allah mi sve Ako sam ikada shvatio kako će ljudi biti zavedeni od strane deđala, slijepo jedno oko i kaže da je Bog. I ljudi za njim idu. Ja, na napade to svoje oko, popravi čoveče. Oko mu neispravno i kaže da je tobe bi, Arabi Bog. Ali ljudi zavedeni. Pogledajte danas šta mediji rade ljudima. Pa čovjek kada je vidio ovu, tehnološka dostignuća, društvene mreže, meni više sad sve je jasno. Sve je čovjeku jasno kako ljudi zlo mogu ucelofaniti i da ljudi idu za njima i slijede ono što je neispravno. Nakon svih ovih velikih preznaka sudnjih dana koje nismo spomenuli, dolazi, braćo moja draga, do jednog isto teškog momenta, to je puhanje u rog za koje je zadužen poznati melek Israfil koji će puhnuti ili dva puta ili tri puta. Od prvog puhanja će ljudi umrijeti, a od drugog će biti oživljeni. Došlo je u vjerodostojnim hadisima da Allah poslanik alaihi salatu wasalam kazao kada se puhne u drugi put u rog, da će, lju, da će sa nebesa pasti kiša, da će ljudi oživjeti, onako kako bilje raste. Jer kaže, sav insan će istruhnuti u zemlji osim trtične kosti. To je znači ova zadnja kost na kičmi, iz nje će ljudi biti proživljeni. Došlo je u na Hadisu, da je Allah poslanik Ali Seleto Selam kazao, kako da uživam? A Melek, Israfil, koji je zadužen za puhanje u rog, uzeo je, kaže, rog. Čeka naredbu, i od kako je stvoren čeka i gleda u arš. Ne tripa, jer se boji ako tripne, možda u tom momentu mu bude naređeno da puhne i cijelo vrijeme gleda u arš. Čeka naređenje. Zato kaže Boži postanik, kako da uživam? Ne mogu uživati jer israfile u iščekivanju. Svakog momenta može puhnuti u rog i da svi ljudi, i da svi ljudi umru. Nakon toga nakon tog puhanja u rog jednog pa drugog dolazi znači do proživljenja ljudi. Kurešije u Meki su imali veliki problem, nisu mogli nikako da pojme čuj neko istruho, pa će ga uzvišeni Allah ponovo stvoriti. Al Banala toliko je lako satiti tu stvar. Allah Đeršanu stvorio jednom insana, stvorio zemlju i nebesa, pa onaj koji je stvorio zemlju i nebesa jednom, i stvorio insana jednom, vi znate u dunjalučkom nekom poslu, najteže je nešto napraviti prvi put, je li tako? Već Bogam, šta god da radiš, skidaš boš pumpu, prvi put, hr, hr, hr. drugi put već znaš koji šaraf, kao koja gidora, sve odmah već ide lakši. Da ne navodim neke druge primjere. Tako znači uzvišeni Allah subhanu wa ta'ala, pa evo, prvi put je se teže u nek drugi put. Prvi put je strah, kako ću prvu bračnu noć, k'o ideš na tenka, brate. Drugi put, već je to, haubica, manja, manji strah. Ne treba ti RPG, ideš, goli ruku. I mnoge druge stvari. Pa uzvišeni Allah je taj koji je stvorio čovjeka prvi puta. Normalno da je uzvišeni Allah kadar sve mogući, sve znajući, da stvori insana ponovo. Pa nam o, tovi, o tome govori mnogi kuranski ajeti. Ono što je nama bitno, zašto će ljudi biti proživljeni? Ljudi će biti proživljeni da bi bili okupljeni na jednom mjestu, da bi polagali precizne, stroge račune za svaku sekundu svog života, i nakon toga bili nagrađeni ili u vatru, ili u džennet. <clears throat> Muhammed veselam je prvi insan koji će biti proživljen. <clears throat> Ljudi će biti, subhanallah, samo kad bi insan razmišljao. Samo kad bi malo taj TikTok ostavio, samo kad bi malo Facebook ostavio da razmisli o svom životu. Kaže Allah poslanik, ljudi će biti proživljeni bosi. Nemaju obući. Goli. Goli. I neobrezani. Tri svojstva. Kaže Aisha, ladi Allah, kada je čula taj hadis, jer Aisha još živi na Dunjaluku i njena percepcija razmišljanja je Dunjalučku. Žena, pokrivena, nosi nikab. Ona to ne može... Ne može da svati, ja, Rasulallah, ljudi, muškarci, žene, umet, svi na jednom mjestu, i goli, i bosi, obrezani. neobrezani. Zar neće, kaže, jedni u druge gledat? Kaže Allah poslanik, ali se tu je salama iša. Stanje je mnogo teži. Mnogo, mnogo teži da neko neko gleda. Hajde, Allah ti sve Pokušaj na dunjalu zamisliti takvu situaciju. Da dođeš u situaciju da pored tebe ima žena koja je otkrivena i ti nisi od muki, od stuge, od belaja, nisi u nju pogledu. Na danu nikome neće biti do toga da gleda u nekoga. Zbog čega? Jer je vidio tamo vatru. Vidio je kada je bio u kaburu. Otvoren kabur i dolazi i vrućina džehennemska. Kosti prošle jedne kroz druge. Zato i njemu prpa bela i kako će proć? Nije njemu ni do čega. Zato Allah Đelešanu kada opisuje sudnji dan, kaže da će tu biti veliki događaj na dan kada ga doživite. Svaka dojlja će ono što je doila zaboraviti. Svaka trudnica će pobaciti ono što je nosila. Pazite koji zor mora doći insanu da mati zabori svoje dijete. Da žena pobaci ono što je nosila. Ljudi će se, kažete, turati kao da su pjani a nisu pjani. Belaj, težak sudnji dan. Zato je došlo, da kaži kaže, opet u Kur'anu, insan će od tog dana pobjeti od svoga brata, od svoje majke, od svoga oca, od svojih sinova i od svoje supruge. Pet najbližih kategorija ljudi na Dunjaluku. Otac, majka, djeca, supruga, brat. Tu su ti pet najbližih kategorija čovjek će od njih bježati li kulli minhum yawma idhin sha'nu yughni svako od njih tog dana će biti zaokupiran svojim belajima zato je došlo u opisu nevjernika dao bi kaže u amen fil ardi jamian thumma eto vam ljudi sve i žena i djeca i dunjaluk svi samo da se ja spasim nema tu da će da čovjek kaže pa evo nek se moja majka spasi ne Eto vam sva planeta, samo da ja ne završim u džehennemu. Mnogo teško, ljudi. Mnogo teško. Nakon toga, braću moja draga, nastupit će vrijeme vaganja dobrih i loših dijela. Nastupit će period obračunavanja međusobnih sporova među ljudima. Kaže uzvišeni Allah, i svakom čovjeku ćemo ono što uradi u vratu privezati. I na sudnjem danu ćemo mu knjigu otvorenu pokazati. Čitaj knjigu svoju. Dosta ti je danas što ćeš svoj račun polagati. Dosta ti je danas musibeta, problema, belaja, što moraš polagati račun za svaku sekundu svoga vremena. Zato je došlo u vjerovostom hadisu da Allah poslani kaže neće se pomjeriti stopala čovjekova na sudnjem danu, ispred njegovog gospodara, dok ne odgovori na četiri stvari. Gdje je proveo život? Gdje je proveo mladost? Kako je sticao i vjetak? Gdje ga je trošio? I bit će pitan za svoje tijelo. Pogledajte, pogledajte taj hadis. Pogledajte danas šta ljudi radi od tijela. Danas je teško naći čovjeka da je zadovoljan. Oni koji su niski, možeš me rastegniti kako da sam visok. Oni visoki, možeš nas kako smanjiti. Oni koji su debili mogu li bi biti malo mršavi. Ovi mršavi da ne puši usta ko žaba krakača. Ali daj me, samo da budim. U ovoga uši male, u ovoga velike, u ovoga nos velak, u ovoga mal. Nemaš na čovjeka da je zadovoljan sa svojim, svojim oblikom kojeg mu je Allah dao. Biće insam pitan za svoje tijelo. Kako ga je koristio? Za imetak? Kako ga je sticao? Gdje ga je trošio? za svoju mladost, je li bio po diskotekama, po hladionicama, je studirao, školovao se, je li učio, je li bio u džami? Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, thummele tus'elunne jeume idhin anin na'im. Tog dana ćete biti pitani o blagodatima. Allah mi sve višni, bez obzira što je nestabilno stanje u našoj državi. U sve to, tako mi Allah, u kakvim mi nijametima i blagodatima živimo. Sama blagoda što smo se okupili, u miru i blagostanju, toplo nam i lijepo nam. Da ne govorim da nima rapta, da nima granata. Svako od nas, koliko imaš košulja, koliko imaš cipela, koliko imaš kaputa, koliko imaš auta, koliko imaš prostora gdje živiš. Tako mi Allah, kad sam prošli i pretprošle godini posjetio dole Afriku, rekao ovu, Ovi ljudi nisu na istoj planeti na kojoj mi živimo. Siromaštvo, neimaština. Naš najsiromašniji je ko kod njih najbogatiji. I ljudi nezadovoljni. Samo kukaju. A dajte mi čovjeka da nema dobar mobitel. Dajte mi čovjeka da nema dobro auto. I mnoge druge stvari pa ćemo tog dana biti pitani za blagodati. Bićemo pitani i za taj islam. A Allah nas je počastio u ovoj dalekoj Bosni. Neko dok je dostavio taj islam do ovog dalekog Balkana, trebalo je mnogo truda, trebalo je mnogo krvi. I onda mi nismo svjesni, Čime nas je Allah počastio? Nama se sve nešto drugo šmiga, sve nešto nezadovoljni, sve nešto nesretni. A Allah dao da si rođen u islamu. Sinovi poslanika, neki, umiru u kufru, a tebe Allah počastio u islamu. Amidža Božijeg poslanika umire u kufru u nevjerstvu. Pa ćemo biti pitani za blagodat i za zdravlje, i za mladost, i za ovo blagostanje, za sve blagodati. Voma bikum min ni'metin Svaka blagodat je od Allaha. Kaže Allah poslanik, ali se letu prvo zašto ćete biti pitani je namaz. Ne mogu da vjerujem kako ljudi tako pristupaju namazu. Hajde neke druge i badete. Namaz. Čovjek sjedi u kući. Evo neko na poslu. Nije opravdano, ali na poslu ne klanja. Sjedi čovjek od kući, u kući. Gleda film, gleda, ne znam šta gleda, utakmicu. Namaz ko vrijeme ga prošlo. Pa vjeruje li taj čovjek u sudnji dan? Prvo zašto ćeš biti pitan, kaže Allah uposlanik namaz. Ako namaz bude dobar, gledat će se druga dijela ne bude dobar, neće se gledati druga djela. I ljudi tako lako, indolentno, pored džamije, ezan uči, vrijeme prolazi, ništa. I kaže, vjerujem, dobro srce, čisto srce, dobra japija, jesi japija, ali baš ona rastovina si. Prava rastovina. Namaz Čitav svoj život moramo uskladiti sa tim namazom. U sve to vraćamo, moja draga. Polaganje računa na Ahiretu je apsolutna pravda. Subhanallah. Vidite pogledajte na dunjaluku. Koliko mi strijepimo i koliko smo nesigurni. U ljude oko nas bez obzira na sudnjem danu kaže uzvišeni Allah ko uradi trun. Trun, braću moja draga, uzmiješ na vrh igli i staviš trun. E taj trun dobra na sudnjem danu ćeš vidjet. Ali isto tako, trun zla ćeš vidjet. Apsolutna, apsolutna pravda. Isto tako, na dunjalu može nekad proći ovaj za ovoga, onaj za onoga i tako dalje. Na sudnjem danu svako za sebe. Dođe neka, ajde vas sa mnom, ja za tebe odgovaram. Laži. To što ti uradiš, ti ćeš za to odgovarati. Pa je apsolutna pravda da ćeš odgovarati za svoja djela. E sad, ima još, to je onaj bonus. Ako si bio razlogom da je neko počeo rad grijehe, e to ćeš još nakupiti bonusa. Ako si bio razlogom da ljudi radi dobra djela, dobit ćeš bonuse, ali odgovaraš za svoja djela. Isto tako, dobra djela se uvećavaju desetorostruko. Allahova blagodat prema ljudima. Zato je bilo Selefa koji govori o, kaže, kome jedinice nadvladaju desetice, taj ne zaslužuje džennet. I jest. Či znači, naša dobra djela na sudnjem danu, svako dobro djelo puta deset, minimalno. A grije, jedan za jedan. Ako nisi mogao dobrih djela deset po deset, sabrat više od grijeha jedan po jedan, e vjeru i bi te nogom nabio u džehennem. Pa vrote, po kojim ti parametrima ideš? Ne mereš po deset savrat više, jedan po jedan? Ma ja te dole gurnu prvog. Pa malo se potrudi po deset, po deset, da pretigneš te jedince, Allahu dragi. Isto tako, insan je čudan. Buni se. Pa ćemo uzvišeni Allana su njim dan dovesti svjedoke. Ja, rab, nisam ja tu radio gospodar svevišni koji sve vidi, sve čuje, sve zna. Najveći svjedok. Meleki koji sve zapisuju. Naši ekstremiteti, ruke, noge, koža. Subhanallah. Allah Đešan, kada govori u Kur'anu kaže koža će govoriti. Allah nam je kada, kada danas dao mogućnost da i mi govorimo. Zemlja po kojoj si hodio. Apsolutna pravda. Melici svjedoči svjedoče i ljudi, i zemlja po kojoj se odiju, svjedući i tvoji ekstremiteti, apsolutna pravda na sudnjem danu. Nakon toga vraća moja draga vjerovanje u sudnji dan, obuhvata i vjerovanje da nakon što ljudi položi račune pa oni ljudi čija dobra djela budu veća od loših idu u džennet. Inače, mi muslimani vjerujemo da na sudnjem danu postoje tri kategorije ljudi. Nažalost, velik groj ljudi ovo ne zna. Imamo nevjernike, ljudi živjeli do zadnjeg momenta svog života nevjernici. Ne vjeruju u Allah, ne vjeruju u Muhammed a.s. Umro na tome. Mi odgovorno tvrdimo da će biti vječno u vatri. Imamo ljude, vjernike. Oni koji su, čija su dobra djela bila teža od grijeha. Oni će ući u džennet. Sodno opet to mi kakav će stepin dobiti. A oni čija loša djela su bila teža, idu na kažnjavanje u vatru. Pa kada budu kažnjeni sodnog ljesima, bit će vraćeni i ostaće vječno u džennetu. Pa imamo kategoriju vječno u džehennemu nevjernici, imamo dvije kategorije u džennetu, oni koji će odmah ući u džennetu, i oni koji će biti kažnjeni džehennemom, ali će je završiti u džennetu. E, znam, u nas je uvijek ona logika, pa da, bitno je to, bi u ovoj zadnjoj ekipi da budem, bitno je sad da tam završi. Samo da vidite šta znači biti sekundu u džehennemu. Što ćeš procijeniti kaj 800.000 godina ti idu tamo malo peć, pa ćeš završiti nekad u džennetu to je na ahiretu vječno, zdrav, 800.000 godina, ništa, brate moji dragi. Allah Žešanu kaže, kuljema nadiđa džuluduhum bedelnahum džuluden gajraha, li je azab. Čovjeka bace u vatru, izgori koža, pošto svi znamo da su čula bola u koži. Izgori koža, dolazi nova koža, da te boli dodatno. I jednom izgori, onda ti tamo ko čumur se valjaš. Nema čumura, vrate, nova koža, da boli. Slušaj, Eza, nisi u džamju, okrećemo. Opasno! Mnogo opasno! I kako opasno. Pavjednici vjeruju s Hadisima i s Kuranskim ajetima da nakon polaganja računa, nakon razmirica koje su riješene između ljudi, ljudi će završiti ili u džennetu ili u džehennemu. Tu su dva vječna odredišta, već sada stvorena, koja nikada neće nestati. Kaže se u vjerdostvenom hadisu, veoma težak hadis, kada ljudi uđu lije u džennetlje u džennet, džehennemlje u džehennem. Uzvišeni Allah će pozvati stanovnike dženneta, pa će ih proviriti, pa će im biti pokazan crni ovan. Pa kaže šta je ovo? Pa će kazati, znamo, to je smrt pa će pozvati stanovnike džehennema, pa će i oni pogledati, kaže, šta je ovo, to je smrt. Pa će taj ovam biti zaklan. Pa će biti rečeno, od danas nastupa vječnost. Koje je u džehennemu, ostaje tamo vječno, koje je u džennetu, ostaje u njemu vječno. Pa su džennet i džehennem dva vječna boravišta. Uživanja i kažnjavanja. <clears throat> Allahu opisujući vatru, Djehennemsku kaže da je ova dunjalučka vatra, ova dunjalučka vatra samo jedan dio, 70. dio od Djehennemske vatri. Kažu savi pa Boži i će, i ova dunjalučka bi bila dovoljna. Ne, Djehennemska vatra sedamdeset puta teža od ove dunjalučki. Kaže se u hadisima, da je Allah poslanik jedne prilike sjedio sa svojima sahabima, pa su začuli neki tup, udarac, kaže Allah poslanik, ali se letu ono što ste čuli malo prije kamen koji je bačen prije 70 godina svrha džehennema. Danas je došao do njegovog dna. Pazite kolika je veličina džehennema, a koliki je onaj koji je stvorio taj džehennem. Zato dosta puta kada vidite sana nepokorno, kada ga vidite oholog i gordog, Sjetite se ovakvi stvari, kolika su ta Allahova stvorenja, a koliki je onaj koji je stvorio ta stvorenja, koliko smo oholi kada smo nezahvalni svome gospodaru. <clears throat> kaže su vjerodostom hadisu, kaže Allah poslanik, doći će se, na sudnji dan će biti dovučen čehen, ima će 70.000 kao povodaca ili neki ručki, za koji će biti vožen, a za svaku će voziti 70.000 melika. Nešto ogromno, nešto ogromno. Ono što je interesantno spomenuti, kada ljudi zaglave u džahennem, a jedan moment u đehennemu je izuzetno težak, kao što je došlo u Radoslavu Madisu, kaže Allahoposlanik, doveš će se čovjek na sudnjem danu koji je najviše uživao na Dunjaluku, Dajte nekoga, najviše uživao. Kaže, ali nije robovao Allahu, zaslužio djehennem. Pa će ga uvesti u djehennem i izvesti. Samo momenat. Zamočiti ga i vratiti. Pa će ga pitati. Čitav život bio u blagodatima. Jesi li ikada išta doživio? Kaže, nikad ništa. Jedna sekunda. Zaboravio sve kao što će jedna sekunda uživanja u džennetu biti razlog da čovjek zaboravi sva iskušenja. Zato kada te zadesi iskušenje, sjeti se. Samo kad uđeš u džennet, sve ćeš to zaboraviti. Pa je interesantno spomenuti, kada ljudi vidi gotovo sudnji dan, polaganje računa, džehennem, džennet, šta će ljudi iz džehennema priželjkivati? Priželjkivat će iskupljenje. Ali Allah Jošan kaže da imaju sve što je na zemlji. U omislehu ma'hu li jefte dubi. Kad bi imali svu planetu i još jednom toliko da se iskupi. Ne može. Ne vrijedi. I danas čovjek propusti i kindiju namaz zbog deset maraka. Propusti zbog utaknici. A na sudnjem danu kad bi imao planetu kompletnu i još jednu da se iskupi, ne može se iskupiti isto tako džehennem lije će priželjkivati povratak. Rabir džiun, vrati nas, sad bi mi, sad mi vidjeli, sad bi mi bili veliki muslimani. E, ne može. Zar nisu dolazili poslanici? Zar nije dolazila objava? Zar vas nisu upozoravali? Zar vas nisu pozivali? Sad bi išli? Ne može. Pa su to samo želje. Isto tako, Doviče je proti svojih avtoriteta. Danes, braču moja, draga, ena ogromna večina ljudi na planetu je udalalaleti. Zbog čega? Zato, ker sledi svoje avtoritete. Pa, brat, ne moga ja biti pametnejši od njega, on je to s kontu. Za njim. Druže, ti to mi ti se konemo, da zato mu vđehen ne vidimo. Zanima. Da ja ne bi slučajno sikiro se vključil, možak razmišlja, ma. Kud si tu i mali mujo i to je to. Pa će ljudi na sudnjem danu proklinjati, doviti protiv oni za kojima su otišli u dalalet. Isto tako doviće će ljudi da budu uništeni. Pa se kaže وَنَادَ u يَمَالِكُ لِيَقْدِ عَلَيْنَا رَبُّكَ قَالَ إِنَّكُمْ sun, Reći će, o malik, čuvar džehennema, neka gospodar tvoj učine da umremo. Ne, ne, kaže, tu će to ostati ječno. Sad bi ljudi volili, daj može li da mi eto ja to bude nešto uništen. Daj kakvu mašinu za mesa, Ne može, sad treba iskusiti patnju. Zato, braću moja draga, glavni uzrok ulaska u vatru je nevjerstvo. Glavni uzrok ulaska u vatru je nepokornost, izostavljanje farza, činjenje velikih grijeha. Allahova milost je velika. Nadamo se njegovom oprostu, ali ne možemo svakodnevno ići u pogrešnom pravcu i očekivati Allahu milost. Već poduzmimo sve što možemo. Vjerujemo u Allaha, činimo farze, ostavimo krupnije grijehe, a one sitne grijehe molimo Allahu s.w.t. Da nam, da nam oprosti te grijehe. S druge strane, s jedne strane, džehennem, patnja, da ne citiramo ajete i hadise i nemamo vremena, kakve vrste patnje će ljudi imati u džehennemu, a s druge strane uživancija, uživancija u džennetu. Prvi će ući u džennet, Mohamed a.s. Zadnji čovjek, pazite, toliko je ljudi miliona prošlo kroz historiju vjernika i ušli u džennet. Zadnji, Kaže alo, poslanik, puži, idi. Prošao sirač čupriju i kaže mu gospodar, ti si zadnji, uđi u džennet. Došao do vrata, kaže, ja rab puno, nema za mene mjesta. Idi, ima, jednom, dva put, tri put. Nakon toga, kaže, ja rab nema mjesta. Idi, kaži, imaš u džennetu kao što je deset puta dunjaluk. Ja rab, cijeli dunjaluk i toliko deset puta najniži dole. Ja bih sad potpisao da budem taj zadnji. Deset planeta, brate, treba mi hiljedu godine sam da obiđem sve te planete i sve ostalo. To je najniži stepin uživanja u džennetu. Evo, Adjeloshamun Suri Mohamed, kada govori o džennetskim rijekama, pa kaže, to će biti rijeke od neustajali vodi. I na Dunjalku stoji voda dan, dva, tri, već po zeleni. Rijeke, ali svježa, friška voda. Rijeke od mlijeka koje nije ustajalo. Mlijeko stoji dan, dva, već kiselo, ne može se piti. U tu rijeke od mlijeka koje nije ustajalo. Rijeke od vina. Ima velik broj ljudi, Allahom se kunim, kad ovo govoriš, je li moguće? Pa džennet, pa šta to pričate? Pa u džennetu imaju da, rijeke, vina, ali od koje glava ne boli. Jer je džennet savršen, potpun. Zato je došlo ko bude pio alkohol, vino na dunjaluku, neće ga piti na ahiretu. I rijeke od procijeđenog meda. Joj skupiš kilu meda, pa je uletila ona, ona iglica od čeli, pa te ubode uzu, pa ovo, pa ono, pa malo, ima iglica od bora, svašta, ne, ne, u tu rijeke, a med procijeđen. Sve kako bi ljudi uživali jer su to zaslužili svojim postupcima na Dunjaluku. <kuh> Kaže Allah, Poslanik, u tu postoji stablo čiji hlad je toliko prostran da jahač ni za stotinu godina ne može ga proći. Mi volimo to, možda malo i naši dole komšije crnogorci još malo više, ali evo i mi smo tu neđe, velika je to hladovina. Jedno drvo, sto godina ne možeš proći njegovu vladinu. Odiš, brate, i tamo oko sebe hurija u hladu i samo, što bi rekli, vraća sanđaklije, čosa i uživaj. Ali valja zaradit, valja pršljenova dat, valja ustajat na sabah, valja se suprostaviti tom šeitanu. <clears throat> Allah on navodi u Kur'anu da će ljudi se prisjećati dunjavnog, da će se prisjećati šta je sve bilo. Pošajte je to ovaj jedan interesantan razgovor. Kaži uzvišeni Allah <hlaski> i oni će jedni s drugima razgovarati. Jedan od njih će reći, imao sam druga jednog koji je govorio, zar i ti vjeruješ da ćemo kada pomrimo i zemlja i kosti postanemo doista račune polagati. Dvojica ljudi razgovaraju u džennetu i kažu, imao sam ja jednog baba, On je meni govorio, zori ti vjeroj stoji to i ti još u vehavije, to i ti klanjaš. Ma daj, nemoguća se evo sad odkopaj čovjeka u kaburu, ma ne, ništa, pa nema. To i ti vjeroj to. Kaže Allah subhanu wa ta'ala, hoćete li da pogledate? Reći će, i oni će pogledati i toga usred džehennema ugledati. allahami. Reći će, ko? Ovaj koji što je u džennetu. Zamalo me nisi upropastio, da nije bilo milosti gospodara moga i ja bi se sada mučio. Zato kada vidiš nekoga ko te odaljava od Allaha, od džamije, od pokornosti, od roditelja, od halal na fakije, sjeti se ovoga. Sjeti se ovog momenta. Možda taj tvoj ahba bude razlogom da i ti zajedno sa njim završiš u nekoj džehennemskoj provali. Jedna od najinteresantnijih i najljepših stvari kojim ćemo završiti predavanje, svakako kraj predavanja je neki savjeti kako zaslužiti taj džennet, ali jesu ti, moglo bi se o tome mnogo pričati, o džennetu, svakako da ćemo ostaviti mnogo toga za knjigu, ali te džennetske ljepotice koje je uzvišeni Allah stvorio ljudima da uživaju u džennetu. Najbolje je da čitate u knjigama. To je najbolje da čitate u knjigama. Ali interesantno, Alađešan koji stvorio čovjeka, zna čovjekovu prirodu. Dao je u tim dženeckim ljepoticama ono što žudi, zatim žudi ljudsko srce. Pa Alađešanu kaže, qasiratu tarf, oborenog pogleda. Danas kad vidiš ženu koja je stidna, ba, Može drugima mahana imati i svakakvi, ali stidna, gleda, preda se, ona je tebe već, brate, u, upecala je te, zabacila ti, kljucar e, e, kljucaš gotovo. Stidna kaj, brate, ne, gled, ne zna glave podignuti. Pala opisuje Hurija kaj kasiratu tarf, a mu fesiri kažu, Hurija će sam gledati u svog čovjeka. Za nju najljepši, kakav si, takav si, za nju su najljepši opisuje uzvišeni Allah kaže lem yatmith hunna insun qabla nikada ih prije toga niko dotake od nije. opet ljudska duša hm i ja žena nema koje nije diro krečilo je farbalo je ali imaš tamo neka niko je takeo nije o, zato se vrijedi malo potrudit. E tako su i hurije. Niko ih dotakao ni tvoja. Al treba se, Boga mi, potrudit. Vršnjakinje, godina isti, djevice. Ja Allah, ja Allah, ja Allah, ja Allah. Kako je uzvišen je ja Allah milosti prema svojim robovima. genetske ljepotice u dženetu svaki put kada čovjek sa njom završi intimni kontakt, ona ponovo djevica jadnik, morio se, slomio se, ona pono, opet, opet je, javica, vjerojatno. Hvala te, uputio. Opet. Subhanallah, ilazim, da je džendeta se dokopati. Zadnji opis surija, kaže, uzvišeni Allah u Suri, amme, uke ibe et etraba, Hurije će, kaže, imati uzdignute tvrde grudi. Ja, Allah, to neću ništa ne komentar. Da se ne snima, ja bi to vam pokazao, ali ne mogu. U sve te ljepote najveća blagodat je gledanje u lice uzvišenog Allaha. Jer će doći u hadisima da će uzvišeni Allah se pokaza stanovnicima dženneta pa će kazati ste zadovoljni, pa će kazati ja rab kako ne bi bili zadovoljni, sačuvao si nas svatri, naša lica su bijela i dao si nam džennet. Pa će uzvišeni Allah skloniti zastor između sebe i svojih robova, pa je to najveća blagodat gledanje u lice uzvišenog Allaha do te mjeri da će se refleksija tog lica uzvišenog Allaha reflektovati na njima. U džuhu i jeume idin ila rabbiha nadira. Tog dana lica će blistava biti jer će svojim očima u gospodara svoga gledati, kojim su robovali, zbog kojih su na sabah ustajali i kasno na ustajali na noćni namaze i čuvali se harama, došao je moment da uživaju i gledaju u lice svoga gospodara. To je definitivno najveća blagodat. Deset savjeta kako zaslužiti taj veličanstveni džennet. Prva stvar, istinsko vjerovanje u Allaha. Najveći prioritet čovjeku u životu treba da bude vjera. Vjerovanje. Mora čovjek odvojiti vremena da pročita, da nauči ono što su učenjaci kazali, šta je to obaveza, šta mi moramo znati i vjerovati u pogledu naših gospodara, Allaha subhanu wa ta'ala. Maksimalno se truti jer čovjek bude pokuran, da čini naređeno, ostavlja zabranjeno. A pogotovo kad su pitanje temelji islama. Ču uzmite sebi pravilo. Džennet je skup. Moramo se truditi da činimo ono što je naređeno. Ostaviti ono što je zabrajno. A pogotovo prioriteti su najveće stvari. Namaz, post, zekijat, hađ. Ostavljanje velikih grijeha. Kao što je alkohol, kao što je kamata, kao što je kocka, kao što je blud. To su najveći grijesi. To je ispravno, redanje prioriteta. Isto tako maksimalno izbjegavanje griha, da čovjek maksimalno da sve od sebe da ostavi ono što mu je zabranio njegov gospodar, vjerujući i znajući da sve što gospodar zabrani je zabranjeno zbog našeg dobra. Pa kada na dugnalu ostaviš nešto, znaj da si ostavio nešto što ti sigurno šteti. Nakon što čovjek poduzme i obuhvati one velike i badete temelje, tek tada dolazi na file, tek tada dolazi dobrovoljni i badeti i od namaza, i od posta, i od sadake, i od umri, i od mnogih drugih stvari, ali najbolji. Imate nekada ljudi, evo mi imamo priliku putem e-mailova, putem emisija, imate ljudi, neklanja klanja čovjek, ali dođe, upitate pitanje, še kuda se nokti režu, s lijeve strane ili s desne, Ali to mene, kaže, muči već 10 godina, ja tražim na to pitanje odgovor. I to njega toliko kupira, Ma derobe, počni klanjati Allah, te uputio nokte, ne moraš rizati nikako. Ljudi se opteretni nekim sitnicama, a zapostavili velika dijela. Pa idemo najveća dijela, pa nakon toga dolazi dolazi sitnja Što više pokajanja Što više povratka Allahu Bez obzira koliko Insan bio dobar, opet mora biti grijeha Ali Allahova milost velika Allahova milost velika Svaki večer Se spušta na Dunjalučko nebo Pita, ima li neko da traži Pa da mu dam Moli li neko za oprost, da mu oprostim Obnavljajmo svi zajedno naše ugovore sa uzvišenim Allahom, wa vraćajmo se našim gospodaru, nemojmo se stiditi ljudi. Velik broj ljudi ima problem, shvatio je istinu, trebao bi početi klanjati, trebala bi nositi hijab, neću više u kladioncu, ali šta ću, šta će ljudi reći? Nemojte sebi to dozvoliti. Zaboravit će vas ljudi za 24 sata kad umrijete. Pa nemojte dozvoliti da zbog onoga, zbog koga smo, izgubili ahiret, gubimo zbog njega ahiret, taj čovjek će nas zaboraviti za 24 sata. Isto tako, vraću moja draga, živimo u teškim vremenima. Što više dovi. Allahu poslanik ali se iako je najbolji Allahov rob, jedna od najčešćih dova je bila jamu kalibel kulub, wal absar, qalbi kalbi gospodaru, ti koji prevrčiš srca ljudi, moje srce učvrsti, tako mi Allaha. Danas je toliko grijeha, toliko izazova, toliko znači, stvari koje oko nas, okruženi smo njima, pozivaju nas u nemoral, samo nas uzvišeni Allah može sačuvati. Pa srca vezivati za Allaha u noćnom namazu, ustani, Plači. o krupnoj stvari se radi, vječni džennet, vječni džehennem. Isto tako, jedna od najopasnijih stvari na Dunjaluku, zbog koje čovjeku bude uskraćena uputa, jeste nepravda. Čuvajte se svakog vida nepravdi. Od nekog najmanjeg do nekog najvećeg. Od nepravdi prema djeci, prema suprugi, prema svome mužu, prema roditelju, prema komši, prema svome radniku. Nepravda i prema gazdi. Nepravda na državnom nivou i tako dalje. Čuvajte se tuđeg haka. Čuvajte se tuđeg haka da dođe neko na sudnjem danu i da traži svoje hakove od nas. Znate da je došlo u jednom hadisu da Lopo Sani kaže, znate li ko je bankrot? Ko je pravi bankrot? Pa kaže Lopo Sani, to je onaj koji je došao na sudnji dan s velikim dobrim dijelima i klanjao namazi, postio, davao sadaku, ali udario ovoga, opsovao onoga, pustio krv ili ubio onoga, uvrijedio onoga, potvorio onoga, pa će ljudi uzimati od njihovih dobrih dijela. Zbog nepravde, dok im ne pouzimaju sva dobra dijela, pa će, kaže, uzeti njihovi grijeha, dati njemu thumna turi hafinar, zatim će ga baciti u vatru. Pa se čuvajte tuđeg haka nemojte da se osvrćete šta će neko reći čuvajte se tuđeg hakam čuvajte svoj jezik za mene kada bi neko mogao kazati šta je čovjeku najveći problem današnjice ja bih kazao dva organa jezik i oči najviše grijeha najviše problema nastalo je danas zbog jezika i zbog očiju nekontrolisanje očiju nakon toga to je povezano sa protjevima, strastima, nemoralom i tako dalje. Pa čuvati svoj jezik. Danas, društvene mreže i oni ljudi koji su se predstavili u stvarnosti, a i oni koji imaju lažne profile, tako ljudi e, olako iznose kvalifikacije, uvrede, pot ne znaš čovjeka, čovjek u drugoj državi. Lako je tebi, ti si ovakav, ti si onakav, otkud znaš? Čuvajte se! Nemoj da budete kao onaj ko sakuplja neko voće ili povrće u šuplju kesu. Radiš dobra djela, daješ i drugom. Zbog čega? Zbog nekog Facebooka, zbog nekog TikToka, komentari za koje nisi dužan bolan da ih izneseš. Kada je u pitanju džennet, ako Bog da jedan od najboljih puteva nakon svih ovih badita, jeste dobročinstvo ljudima općenito, a pogotovo onima koji su nam najbliži od roditelja, od supruge, od muža, od djece, od komšija, dobročinstvo. Hajrun nasi, enfe'uhum din nasi, najbolji su ljudi, oni koji najviše koriste ljudima. Allaha te baraka molimo da nas učestvi na putu istine, molim ga svano wa ta'ala da nam oprosti grijehe. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milosti u nasudnjem danu i na kraju subhanahu wa ta'ala da bihamdi la ilaha ilaha stakfiru tubu i lejk